Zdravo dragi kolege, danas ćemo vam pokazati kako se unosi prodata aviokarta u naš sistem. Ajde da vidimo. Se nalazimo na kontrolnoj tabli, odnosno prvoj stranici naslovnoj, tako da kažemo, Turist Agent softvera. I da bismo uneli aviokartu, onda idemo ovdje, znači u ovaj deo dodaj, pa aviokarta. Nakon toga on otvara ovaj prozor gdje se dodaju aviokarte. Tu se dodaju putnici u ovom prvom delu i ovdje dodajemo da li ćemo odrasle osobe, decu, bebe. Ovdje ćemo dodati ovom kratkom video snimku i primjeru jedno odraslo i jedno dete. To ćemo unijeti, na primjer, Armin Gicić. Ja već postojim u bazi, tako da svi putnici koji su u bazi, koji ste već jednom unosili, on će automatski da otvori sve podatke koji su već preuneti. Zapamtite da ovdje morate donesete broj rezervacije, jer vas, na primjer, neće pustiti da nastavite ukoliko ne unesete broj za rezervaciju. Tu ćemo staviti 4 petice i idete na sačuvaj. Pre toga želim da vam pokažem da sva ova polja rade na tab, tako da možete brzo pri radu donesete sve što vam treba. Nakon toga idemo na ovaj drugi. Evo ćemo staviti, hajde, ovdje Marko. Marković. Vidite, ovdje nemamo opciju da smo ovo preunosili, pa će on se čuvati ovako. Marko Marković, pošto je dete, ono ne traži broj telefona i e-mail, ili jedno ta dvoje su obavezne informacije, već samo ovako. Ukoliko želite, možete i kod odraslog, i kod dete, i kod bebe unositi više podataka, datum rođenja, JMBG i ostale podatke. Ali to nisu obavezni, radi efikasnijeg i bržeg rada. Odmah idete na sačuvaj i vodi vas na sljedeći korak. U sljedećem koraku vidite da ovdje već unosimo koja je to vrsta karte, destinacije i tako dalje. Ovdje biramo povratna ili jednosmjerna karta, unosimo polazak, odnosno mjesto polaska, to je, hajde kažem, Beograd. Dalje ovdje imamo Dortmund, ćemo staviti Dortmund. Ovdje također, ukoliko ne postoji destinacija, možete lako uneti, pa u ovom slučaju ako se to radi o, hajde nek to bude Niš, možda ima Niš. Niš ima, da li ima Sjenica? Ima i Sjenica. Nema Sjenica. Dobro, znači tu unosimo Sjenica Srbije ili da imamo Tutin. Srbija. Vidite, ono se ovdje pita. Ovdje već imamo Tutin Srbije, tako ćemo samo ukucati Tutin i dodati ovako, Tutin Srbija. Tako se vrši dodavanje novih destinacija. Nakon toga ovdje unosimo datum polaska. Ukoliko stavimo povratno, bit će i datum povratka. Ovdje datum polaska, to je obavezna informacija. Stavit ćemo 13.02.2025. Ovdje možete izbeći ove informacije. Hajde reći da je let u 12 sati. Ove korisne informacije koje imate, na primjer, transfer ili više putnika na jednom letu, pa možete planirati transfer. Datum rezervacije automatski unet. Ovdje unesemo kompaniju, može Air Serbia, na primjer, Ryanair Air Serbia, u ovom slučaju će biti Wizz Air, na primjer. I idemo na sljedeći korak. U ovom zadnjem delu možemo birati vrstu uplate. Da li je to uplata na rate? Tipa dešava se da neko rezerviše kartu, poznajete ga i vi unesete sad tu da on ništa nije doneo. Ali volite da unesete to dugovanje da vam bude ovdje nakon toga, pokazat ću vam gdje. Znači ja ću ovdje staviti da je to uplata u celosti, 150 € je karta, neto 130. Ovdje otkrivate tu cenu, jer dešava se da ljudi zabiju glavu u ekran. Imaju tako neki tu nezgodnu naviku od klijenata, pa zbog toga je ova informacija sakrivena. Ovdje se unosi tip plaćanja, kartica, gotovina, čekovi ili nešto drugo. I nakon toga ovdje ako ćete napomenu i nakon toga završavamo prodaju. Vidite, ovdje se otvara ovaj deo, to je račun. Kasnije će biti naravno i fiskalni račun, ovdje su svi podaci. Koliko želite da pošaljete toj osobi koji ste već unijeli e-mail, on će ga ovdje otvoriti, možete da pošaljete, možete da štampate, sve po volji. Naravno, ovaj zmaj je ovdje zbog toga što je ovo samo primjer. Ugasite to, nam vas vodi opet na glavnu stranicu dakle smo krenuli
I ovdje imate tu prodaju koja je uneta. Ovdje su vam brzi podaci da možete lako pristupiti broju za rezervaciju koliko želite da kopirate, pa posle da čekirate nekome kartu ili koliko samo interesuje koliko je broj putnika i sve ostalo. Ovdje je već detaljni prikaz. U tom detaljnom prikazu u prvom delu vi možete ovdje vidite da pratite sve izmene koje je neko odradio. Ovdje možete da izmenite sam unos. Ovdje da dodate podatke kao što su pasoš, potvrde, računi i tako dalje. I oni će se čuvati u ovom folderu. Ovdje su detalji putovanja, sve ono što smo mi unijeli, broj rezervacije, neto, bruto. Da smo ovdje, na primjer, stavili da je odloženo plaćanje, odnosno da je platio 0, onda bi ovdje bilo zaduženje i onda bi se tu dodalo zaduženje, kao što ćete imati sada, pokazat ću vam sada kako to, na primjer, izgleda. Također želim da vam pokažem da je on ovdje bez dugovanja na ovoj glavnoj tabeli Armin Gicić, a također se nalazi i na kalendaru. Kalendar je jedna veoma važna stvar kod turističke agencija jer on daje prikaz kada svi putnici idu, kada se vraćaju i tako dalje. Tako da možete da ih kontaktirate, obavijestite i tako dalje. Evo je ta informacija ovdje. Znači na kalendaru uđete i generalno sve vidite ko je odradio, kada je odradio, koliko putnika, koje je zaduženje, ko ima zaduženje i tako dalje. Sad da vidimo kako to izgleda kad unosimo kartu sa dugovanjem. Tipa dođe neko, kupi kartu i kaže sad imam 100 evra, a platit ću vam ostatak kasnije. Znači opet ćemo to na Armin Gicić. Broj rezervacije, idemo ovdje 4 četvorke. Sljedeći korak, ovdje ćemo opet jednosmjernu kartu. Također ako stavimo povratno, on će ga opet na kalendar staviti kao povratak. Idemo ovdje, jednosmjerna karta, ajde Beograd opet, Dortmund, idemo ovdje 15.02.02.5, ovdje ćemo staviti 12.00 delet, ajde Vizer, idemo dalje, idemo ovdje odloženo plaćanje. Ovdje odnosimo 150 evra, ovdje unosimo generalno opet neto, razlika je zarada koja u statistici posle obračunava. I ovdje možemo da odemo da on doda 0 ili da je doda hajde 50 evra pa će nam sutra dati ostatak ili kada već. Evo vidite. I to vidite ovdje na računu, on izračunava da je dat avans 50 evra, da je dug 100 evra, to možete isto kopirati, a on sve ove informacije ovdje čuva. I vidite, on čuva ovdje to sa dugovanjima, tako da uvek znate i na aranžmanima i na aviokartama ko vam duguje i koliko duguje. Sada smo mi ovdje ušli na dugovanje, na ove informacije. Vidite ovdje da umjesto 0, što je bio pre slučaj, ovdje piše 100 evra i kad neko donese ti 100 evra, ovdje kažemo stotka, sačuvaj. Evo ga, on je uplatio sve, zaduženja nema i tu imamo račun, štampamo račun, šaljemo račun, što ga želite i to je to. Sad ovo putovanje, na primjer, više nije u dugovanja, već je ovdje bez dugovanja. To je to što tiče tog unosa ove aviokarte. Sva pitanja možete nam se obratiti. Hvala puno.